oni moraju svi stakovi bogati. Političari. Predstavlja središnju konferenciju u kojoj kao domaćin nastojimo uvijek staviti na dnevni red iznad granice Europske unije. Unija je shvatila da potpore pomoći Hrvatske postoji neupitno. Zahvaljujem na pozornosti, želim svima uspješan rad. To može i mora pridonijeti osnaživanju otpornosti susjedstva, a time i same Unije i njezine stabilnosti. Djelovanje pritom mora biti zajedničko, jer niti jedna država članica i uz pomoć predstavnika financijskih institucija koje su ovdje s nama, nalaže na načina da se problem rješava na svom izvorištu. Vlada, potpredsjednici, ministri, guverneri Hrvatske narodne banke, predsjedniče odbora Hrvatskog sabora. Poruke koje smo danas poslali su da se trebaju poštivati granice, da bilo kakvi potezi koji bi mogli dovesti do destabilizacije u našem susjedstvu smatramo da nisu dobri i da stoga moramo voditi računa da postoje neka temeljna načela iza kojih stojimo i kao država i kao međunarodna zajednica. Glavno pitanje za sve, ne samo za Europsku uniju, je odgovoriti kako učiniti da uopće do ilegalnih migracija ne dolazi ili u svakom slučaju kako umanjiti broj ljudi koji na takav način traže bolji život, i Europska unija je zapravo u zadnje dvije godine dosta dobro na to odgovorila. To pokazuje i brojka koja je daleko od one brojke koja je prije dvije godine bila ilegalnih imigranata. Međutim, i dalje je trend zabrinjavajući i dalje je to preveliki broj.